Normalno je to. Dobro, lipanje je gotov. Nadamo se da više ne bude ovoga takvih. Dobro. Na cjelokupnom zajedničkom radu i u ovoj prigodi koja nije bila sretna, nažalost uslijed ove elementarne nepogode, ali i u svim drugim prigodama u kojima imamo prilike da zajednički raditi na dobrobit hrvatske poljoprivrede. Također želim zahvaliti svojim nazočnim suradnicima iz uprave za poljoprivredno zemljište i državnom tajniku koji organizira savjetodavnu podršku na terenu, jer našim ljudima treba podrška, kako se kaže, jedan na jedan u rješavanju eventualnih administrativnih dvojbi koji imaju i onako su opterećeni i nesretnim događajem, elementarnom nepogodom i razmišljanjima o svojim budućnosti i opstanku u kratkom roku o likvidnosti. Mi isto tako po procedure moramo poštivati, tako da ta naša savjetodavna služba koja je to započela u Sisačko-moslavačkoj i drugim županijama tada pogođenim potresima i danas evo nosi na sebi, nastoji ih uvjeriti da neće imati problema, da se ne smije odustati i da će svatko od njih imati svoga osobnog savjetnika. To nam je taj neki cilj na kojem radimo i neovisno o ovoj nepogodi. Željela sam to naglasiti. Dakle, mi smo odmah čim je to bilo moguće objavili natječaj iz mjere 5 programa ruralnog razvoja koji se odnosi na financiranje obnove poljoprivrednog potencijala, odnosno na potrebne investicije. Također smo u suradnji sa županijama donijeli prve potrebne odluke, akte koje se odnose na financiranje izgubljenog ovogodišnjeg prihoda. Moramo pričekati konačne upise u registre, no programi su pripremljeni, sa županijama se redovito održavaju sastanci, tako da želim još jednom poljoprivrednicima i cvjećarima poslati poruku da će sve biti ugovoreno i isplaćeno u najkraćem mogućem. Pa ja sam sjajno surađivala s potpredsjednikom Vlade i ministrom financija Zdravkom. On je izvanredan stručnjak, on je puno učinio na strateškim hrvatskim poljoprivrednim svim, pa i poljoprivrednim ciljevima. Također je sjajan kolega i čovjek, evo želim to ovdje naglasiti. Naravno da nam nikome nije svejedno, da poštujemo također odluku predsjednika i ministra. Evo, to je